was a great conference. EOS has renewed his appointment in Cuprus, and we consider this conference like a platform, a tool for exchanging information on the market. Danas smo čuli niz korisnih informacija, razmenili iskustva i sigurno sve u cilju i interesu razvoja sektora šumarstva, odnosno generalno šumarske struke. Ovakvi skupovi koji donosi na jedno mjesto istraživače, prerađivače, šumare, političare, to je ono što je dodata vrednost najviše. Pošto smo mi prvi put ove godine učestvujemo na ovoj konferenciji u razgovoru s ostalim kolegama koji su bili tu kao izlagači, ovo je nešto što je baš ono osvježenje. Ovo je jako bitna stvar za šumarstvo, kako u federaciji, tako i u našoj županiji. Jako bitno je razmjena iskustava, upoznavanje ljudi, posebno znači iz Europe, suradnje, edukacije te stvaranje nekih novih poznanstava. Ovdje nam je drugi put da učestvujemo na ovoj konferenciji, veoma smo zadovoljni, naravno iduće godine smo isto ovdje, svake godine sve bolje i bolje. Nakon uspješno završene konferencije Cuprus 2017, evo drago mi je čuti da ste uspješno završili ovaj naš sportski dio.